I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. Danas malo radimo unutrašnje videe, to jest videe na računaru, ali samo korisno. Malo mešamo, malo spoljno, malo unutrašnje. Uskoro nam kreću prolećne radovi pa će biti više vožnja IMT-a. Očekuje nas uskoro, što se kaže, nakon nekih prolećnih radova i neka opet neki servis da uradimo na IMT-u. Čisto da, eto, ono, malo properemo motor što više, otuda i današnja tema o uljima. Htio sam da prokomentarišem s vama koja su najbolja ulja generalno koja možete generalno da nađete kod nas. Ja sam izabrao neke, vi iskomentarišite svakako u videima šta mislite. Teško mogu da se nađu bar ovde kod nas, svakako verovatno ih ima da se nađu, ili ih ja i ovde bar u mojoj okolini generalno nisam video. Onaj deo što sam teo da vam ispričam, nisam tu da pričam generalno o cenama, već isključivo da iskomentarišemo šta vi mislite o tome da bude to za neku narednu zamenu, to jest da recimo istestiramo jedno ulje, drugo, treće i da na osnovu toga vidimo ovaj zvuk, decibele, odnosno buku motora i tako dalje i tako dalje. Tako da sam se ja odlučio ovog puta da bude na prvo mesto ADECO ulje, dizel S3 SAE 30, to je znači neko ulje koje odgovara, evo standardi znači pod kojima odgovara, menja se na 250 sati, verovatno bi to bilo i ranije kod mene, no eto čisto da prokomentarišemo neku priču. Znači na prvom mestu bio ADECO, na drugom mestu sam teo da stavim Shell i preporučeno ulje za IMT 539 je, pošto imaju onaj svoj kalkulator, bukvalno da odaberete po traktoru, po kolima i tako dalje, to je Shellova Rimula R4 Multi 10V3S. Ovo ulje se generalno mogu naći kod uvoznika, nisam siguran da li ih drži Kit Commerce, mislim da ne, ali se može naći na Shellovim pumpama, imate ih kod Delta City u Beogradu, imate ih u Kushidu ili još već gde, tako da se verovatno tamo mogu naći. Jako su kvalitetna ova ulja, tačno piše koliko kulenta, odnosno koliko viška, vidite kako, znači oni imaju kompletan taj kalkulator, znači ide vam 30 litara ulja u transmisiju, 9 litara za hlađenje, power steering, dobro manje više, steering box, tačno sve piše, hidraulika, dobro, i to je to. Uglavnom, preporuka za IMT, da ne dužim sad puno, evo i piše vam IMT 539 ovde, je Rimula R4 Multi 10V30. Tako da Shell preporučuje to ulje, ne znam kolike su generalno cene, ali eto čisto na to sam stavio na drugo mesto. Na trećem mestu je Valvoline, to su takozvana super traktor oil univerzal ulja, ili ti 100U ulja kako ih oni zovu, imate razne ove, ajde da kažemo, gustine ulja, ali eto ovo sam neko izabrao, univerzalno naravno možete da izaberete i generalno 10V30 ulje kako ga znači oni zovu, ali opet eto kažem idem nekim redom pa eto da prokomentarišemo da li neko od vas možda sipao, ne znam, Valvoline, Shell ili tako dalje i tako dalje. Galax, proverena ulja, to je inače fabrički preporučio IMT u njegovom fabričkom upustu, na što ćemo se osvrnuti. Znači, ulja koja je preporuka, ajde kažemo, za motor, transmisiju, hidrauliku, znači čisto da znamo o čemu se radi, možete ih naći generalno svuda, međutim dosta se pojavilo i kopija ovih ulja, ima ih na buvljaku, ima ih svuda, samo kod proverenih prodavaca, ovlašćenih prodavaca kupujte SAE 30 ili 1030, kako se već, šta ko već sipa. Na sledećem mestu bio bi mi 100 ulje, a sad je 10V30 Ravenol ulje. To je jako poznato, znači ulje, videli ste ga više puta i kod Dina Do It Yourself, on koristi dosta njega. I po prvi put sam i kod njega, jer ga pratim, saznao za ta ulja. Tako da veliki pozdrav za njega ovim putem. Ovo se kupuje na kante ovde, možda može i na manje nešto, ali eto, ovo je čisto neki njihov katalog. Takođe u svaku ulje imate specifikaciju ko šta, znači za koji traktor se ispunjava, 10V30, cena za 20 litra 12.100 dinara. Znači za 10 litra cena je bila 5-6.000 kažete. Litar je 600 dinara. Nešto je skuplje, pretpostavljam da je jako dobro ulje, sigurno. Možete da nađete da se nađe generalno kod uvoznika. Čuo sam da je jako dobro po nekim forumima, tako da bi to bio jedan od izbora. Mannol, njega smo već testirali i dosta ljudi je reklo da se znači pravi od, ne znam, recikliranog đubreta ili nešto, nije. Mannol je jako dobra firma, nemačka firma, znači koja pravi ova ulja, kvalitetno je ulje, prave za sve žive, čak za neke, ako sam čuo dobro, motore radi kao fabričku ugradnju. Ovo su vam, ajde da kažemo, specifikacije za koje sve ovo ulje može da se koristi. Meni je ostalo još nešto malo, pa ga ja to čisto koristimo, na vaš nagovor sam ga promenio. Međutim, jako sam zadovoljan sa tim. Na još jednom mestu nisam spomenuo generalno ovo ulje, ali mogu sada generalno da ga spomenem. To bi bila INA, koja može da se nađe Super 3 kod nas. Evo to vidite, IKM Trade kome bude trebalo. Znači Super 3, to je sad 30 od 10 litra, 4370 dinara. I to bi bio jedan od načina. Sad sam ga video i eto, mislio sam da tih ininih ulja nema kod nas, ali se generalno može naći. Tako da bi generalno bilo ta neka preporuka za ovo ulje. I ADECO, ovo Traktol 1540, kako ga inače zovu, može da se nađe, pakovanje idu od 4, ako se ne varam, 4, 10, 205 litra, znači na 4, na veću kanticu i na bure. Tako da je to to. Eto, to su moje neke preporuke, videli ste i sami šta, kako. Ono što najčešće ljudi ovde sipaju, to je Nisotek ili Galaxy, ono što generalno može da se nađe, mada sam dosta čuo lepih stvari o INI, dosta o Mannolu sam čuo, Ravenolu, naravno Valvoline, Shell, to je, nemamo šta da komentarišemo generalno za ta ulja. No, da se mi osvrnemo na ovu tabelu koja je nama jako važna, više puta smo je spominjali, pa IMT kaže, ovo vam je specifikacija koju trebate da pratite. Znači, kod svih, hajde da kažemo, ulja, evo je, ako sam dobro video, jesam, ovo je 2104C, a ovo je 2104D, znači ovo ulje može za IMT, znači gledate samo specifikaciju koju vam IMT propagira i minimalni viskozitet, šta već kako, uglavnom, kaže ovako, nafta, gas, to je sada naravno Nisotek, tada se to tada prodavalo, INA, Super 3, SAE 30, to je ovo ulje preporučeno koje je za to i to će biti, eto, prvo ulje koje ćemo testirati nakon ovog sada Nisotekovog SAE 30 ulja i ovo će ulje, znači, ići sada u IMT na narednom servisu, tako da pišite generalno u komentarima. To je do preko 25 stepeni neke, jer neka univerzalna ulja se generalno koriste kod nas i to je SAE 30. SAE 20 je od 0 do 25 stepeni i ispod 0 je SAE 10. To redko možda nađete ovde. Uglavnom preporuka IMT-a je Galax, INA ulja i Energo Invest, odnosno Modričina ulja Maksima. Nisu stvarno loša ulja, ja ih ovog puta nisam spomenuo, inače sam Galaxy i Maksimu u Opel Kadetu koristio, bukvalno mineralno ulje, na 5000 sam ga menjao, motor nije trošio grama, čist je bio ko suza. Međutim, šta je s onim što IMT preporuče kao odgovarajuće inostrana ulja? BP ulje, možete ga naći na BP pumpama, kod nas ih nažalost nema, šteta, to je inače preporučeno gorivo za Fordove i za mnogi automobile, imaju dobro gorivo, znači na zapadu, probao sam ga, Castrol, to je isto nismo spomenuli, Fletol, nisam čuo, ESO lub, ESO ulja, to sam generalno čuo za ta ulja, Shell Rotella T30 i Delvac 1230. To je ovo, kažem vam, preko 25 do 25 i ispod nule, znači to su vam neka ulja, specifikacija je MIL-L-2104C, znači to vam je standard koji koristite za pronalazak ulja, što inostranog, što domaći, znači trebalo bi da ispunjava ovaj standard, to niko od nas generalno ne gleda, svi sipamo neko univerzalno SAE 30. Ovo su preporučena ulja, koja vidite zvanično u tabeli, i isto vam je kao i kad kupujete za auto, da li ispunjava A5, B5 normu, da li za Volkswagen T300, TT504 ili već koje su im generalno oznake, 504 tačka već nešto. Za Forda je, znači imate Fordovu specifikaciju 912B, 913C, to su vam neke nove specifikacije, odnosno Fordovo 5V30, ovo novo. Tako da ljudi, eto, kroz neku sitnu priču smo teo sam da vam, ajde da kažemo, neko mojim odabirom izaberem neka ulja, no slučajno sam sada snimajući u ovom trenutku, ništa bez pripreme, video ovo inino ulje, pre toga smo gledali ovde Mannolovo, ali nakon toga, pošto je IKM Trade, eto malo free reklama za njih, imaju ININO Super 3 SAE 30 koji ispunjava specifikaciju IMT-a i to bi bilo jedan od ulja koje će se naći na narednom testu, odnosno radit ćemo test i ujedno promeniti ulje na IMT-u kada naravno za to dođe vreme. Imate takođe specifikacije, dozvole, sve ovo možda saznate. Generalno pripišite samo link, ja to možda saznate i možete naći ININO ulja, obzirom da mi je kroz komentare kada smo radili i servis na IMT-u i svašta nešto, dosta ljudi preporučilo ovo ulje, tako da eto, pišite vi u komentarima šta mislite o tome. Nije generalno skupo, 430 dinara, 437 dinara izađe litar, nama treba 8 ili 9 beše litara, koliko nam treba, 8 litara, tako da imamo 2 litre, ono što se kaže uvek za neku rezervu, tako da ovo će biti naravno ulje za zamenu. Šta vi mislite o tome, pišite u komentaru. I eto ljudi, to bi bilo to od ovog videa, nadam se da vam se svideo video. Ostavite like, naravno svi koji nisu, subscribeujte se na kanal, zapratite me na Instagramu, idemo na tih 10.000 subscribera, kada nas očekuje onaj specijal video, a mi kao i uvek do tada se vidimo u nekoj narednoj priči.